kompletne nedostajala je ponajbolja igračica Maja Joščak, osječke plave bile su uvjerljive protiv Brođanki, a pobjeda od 6-1 mogla je biti izraženija i većom razlikom. Sve je bilo riješeno već u prvom dijelu igre kada su domaće vodile sa 4-1, a gošće su se od početka odlučile na čuvanje svojih vrata. Martina Šalek je zabila prva dva gola, a onda su zgoditke još upisale Andrlić, Družić i Nevrlka. No najbolja igračica bila je Ana Marija Kalamiza koja je dirigirala osječkom igrom i asistirala svojim suigračicama u napadu. I nakon 12 odigranih kola Osijek ima maksimalan učinak i bit će pitanje samo mogu li igračice trenera Zvonimira Kolaka doživjeti koji poraz do kraja prvenstva. Sljedeći vikend neće se igrati susreti u prvenstvu Hrvatske jer će mlada reprezentacija Hrvatske do 17 godina sudjelovati na međunarodnom turniru u Srbiji. Sljedeći susret Osijek igra na Mačkama protiv Pregrade u 14. kolu 25. ovog mjeseca.